o njegovom upravljanju, kojim se ne znam kako hvalio, evo sad možemo sve reći kako upravlja. Kako upravlja energetskim sektorom, kako upravlja gospodarstvom, kako upravlja situacijama, dakle, koje traže pregovore i neke pregovaračke vještine, evo kako upravlja. Tako da je doveo zemlju u blokadu. I da je doveo zemlju u stanje u kojem svaka nova pljačka i afera je njemu samo jedan, za njega, samo jedan onaj stupanj više temperature vode u kojoj kuha žabu. Jer on to želi. On to u konačnici želi, da se jednog dana probudimo u zemlji u kojoj više niko neće primijetiti koliko nas kradu, u kojoj neće biti jedne neovisne institucije da to sankcionira, jer će sve u međuvremenu propasti. A? I onda ćemo se probuditi jednog dana i pitat ćemo se, ups, šta se dogodilo?